sportski pozdrav, dragi sportski prijatelji, i dobrodošli na još jedno sportsko druženje sa najgledanijom sportskom emisijom hrvatskog etera, Sportom nedjeljom. Evo ga, 15. sezona, malo pomalo, emisija po emisiju, tema po temu, i evo ga, 15 godina u komadu iza nas. Što će biti u sljedećih 15 godina, a sam Bog zna. Kada pogledamo, dragi prijatelji, u proteklih 44 tjedna otprilike što smo sve prošli, zajedno s vama opet, onaj, znate, val pandemije, jedan strah, jedna nesigurnost, jedan nedostatak sportskih sadržaja i u ovu našu programsku sezonu koja je iza nas već polako je obilježio. Nadamo se da će s ovom današnjom emisijom praktički sve ići kako treba prema 16. sezoni, koja bi, ako kažemo, sve bude kako treba, onako po PS-u, pravilima službe, Sport nedjeljom i dalje bi jahao. U svakom slučaju, u ovoj emisiji vidjet ćete opet pravu sportsku priču, i to nogometnu temu, jer nogometno europsko prvenstvo je apsolutno in. Nenad Bjelica, trener koji intrigira, morate priznati, trener Osijeka, ekskluzivno za Sport nedjeljom progovorio je o Dinamu, o želji, da li jednog dana bi on preuzeo reprezentaciju kad Dalić ode, i tako dalje, i tako dalje. Krajnji cilj, hoće li Osijek napasti titul. Paraolimpijci, mali nogomet, humanitarne akcije, zrakoplovstvo, preponsko jahanje. Ja ne znam što sve opet vam nismo ponudili. Budite s nama u još jednom izdanju emisije Sport nedjeljom, posljednjoj u 15. sezoni. Dragi naši prijatelji, došli smo do posljednje ovo sezonske emisije Sport nedjeljom, a za kraj top gost. Nenad Bjelica, trener nogometaša Osijeka, otvoreno o svemu. Naravno, svom matičnom klubu Osijeku, Dinamu, korporaciji unutar HNL-a, našoj reprezentaciji. Biće i jako zanimljivo. Govorit ćemo s predsjednikom Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratkom Kovačićem o sezoni naših paraolimpijaca. A pratimo i neke malo nogometne turnire i turnire mlađih kategorija u Hrvatskoj u ovo ljetno vrijeme. Izbor za Miss Sporta je pred nama, a vidjet ćete i 60 skokova padobranom u istom danu za jubilarni okrugli 60. rođendan jednog od najboljih naših padobranaca. Ostanite s nama i stvarno uživajte u najgledanijoj sportskoj emisiji u Hrvatskoj. Pred kraj programske sezone Sporta nedjeljom volimo imati prave goste da vam ostavimo dobar utisak da nas čekate ako s guštom za rujan mjesec i početak 16. sezone. Promišljajući ko je to, nismo trebali dugo. Nenad Bjelica, trener Osijeka, uspješan trener, trener koji uvijek rado viđen gost u emisiji Sport nedjeljom. Neno, hvala ti lijepa na vremenu u Svetom Martinu na Muri na pripremama. Hvala vama, velika mi čast da sam ja baš taj koji zatvara sezonu. I evo, tu smo došli na pripreme prije nekoliko dana, sve u najboljem redu. Dobro se pripremamo, malo vrućina, ali sve u svemu, zadovoljni smo sa uvjetima za rad, isto tako sa hotelom, i mogu samo preporučiti ovo svima. Što ima u Osijeku? Ne gradu, nego u Osijeku klubu. Pa dobro, svašta nešto se dešava u klubu. Što se tiče sportskog sektora, ima nekih promjena što se tiče igrača. Što se tiče stručnog stožera, sve isto ostalo. U omladinskoj školi, odnosno u školi nogometa, smo se isto pojačali sa Danijelom Jumićem, bivšim trenerom Istre i voditeljom škole Istre Pula. Tako da, to su neke novosti što se tiče ovog sportskog sektora. Što se tiče drugih stvari, stadion se gradi, vjerujem da će neki problemčići, imali smo zadnje neko vrijeme malo neki problemčić oko toga, ali evo, sad je na putu da se sve riješi. Možemo li znači koji problemčić? Pa dobro, ne, ja ne ulazim u to, to nisu ove neke stvari koje... Sve iz sportskog sektora, da. Ja nisam u to petljam, ali klub, što se tiče drugih stvari, klub je dobro poslužen, naravno da se možemo poboljšavati u svim segmentima, i vjerujem da će biti sve u najboljem redu. A sad ću ja pitat, i onda jednog dana vrlo brzo u Pampasu, ja se nadam. Pa nadamo se da će brzo biti sagrađen, najkasnije do sljedećeg ljeta, i da bi sljedeće godine europske utakmice mogli igrati na Pampasu. Opa, europske utakmice, a? Pa dobro, nadamo se, Osijek je ove godine napravio veliki korak prema vrhu, suvereno osvojio drugo mjesto. Tako da očekujemo u najmanju ruku da ćemo se boriti na isti način kao prošle sezone za najviše ciljeve. A zašto ja moram saznati iz novina nekih portala nešto Fenerbahče pita za tebe? Ne. To je bila prošle godine aktualna priča. A šta, nešto opet bilo spomenuto sad? Pa dobro, ne, oni spominju. Spominju jako dobro. Puno, međutim nema tu nikakvog kontakta, i ja sam maksimalno fokusiran na Osijek i
mislim da će još neko vrijeme ostati u Osijeku. Dobro, ali postoji li mogućnost neke nemoralne ponude? Mislim da smirimo dečke u Osijeku, znaš. Dobro, u nogometu nikad ne znate što se može dogoditi. Mislim, to je obostrano. Može Osijek donijeti odluku da ja više ne budem trenera, možda će meni doći neka ponuda, ali ja ništa ne tražim zato što se dobro osjećam u Osijeku. Ljudi me cijene, u klubu imam velike ovlasti, sve na najbolji način posloženo, tako da stvarno nemam potrebu za bilo kakvim mijenjanjem, ali kažem, nikad se ne zna u nogometu što se može dogoditi. Kad govorimo, Neno, o tim velikim ovlastima, to su te funkcije trenera, menadžera, u stvari čovjeka koji raspolaže sa budžetom i dogovara transfere i tako dalje. Nešto što do sad u hrvatskim nekakvim našim balkanskim okvirima ipak nije bio slučaj. To si imao, jesi tako imao nešto i u Dinamu? Dok si imao sam, ma ne, i u svim klubom, ne u toj mjeri. Ne u toj mjeri. Pa ja bih rekao da je Zoran dok je bio trener sad poslije mene u Dinamu, da je imao te menadžerske i trenerske ovlasti. Ja sam imao te ovlasti u Wolfsbergeru kad sam bio i onako u Speciji drugu sezonu na neki način, ne baš u ovoj mjeri. Definitivno u Osijeku imam najveće ovlasti jer ovdje dobijam budžet na raspolaganje i pokušavam za taj budžet naći najbolje moguće igrače. Osim toga, naravno trener sam prve momčadi, isto tako sudjelujem puno u radu omladinske škole, isto tako biranju personala u školi nogometa, tako da onako, ima dosta posla. Jesu li šefovi nešto kazali za ovu sezonu, Neno, mora biti ovo, mora biti ono? Ne, mislim, šefovi su zadovoljni sa tim kako je ekipa igrala, kako se razvijala u prošloj sezoni, kako su se igrači individualno razvili, tako da ide sve u tom pravcu da ćemo mi ove godine biti opet konkurentni i nemamo nikakvih imperativa. Mi želimo osvajati titule, ali to Osijeku to ne može biti nikad imperativ. Ok, pa sad ajmo malo samo dvije rečenice još oko rostera. To ćeš ti najbolje kazati, ko je došao, koji su profili igrača još potrebni, ali nekako, jel se vrti sve oko toga još da mi je cenka nekakva u terenu, ono sa desetka, da bi to bilo to? A to tražimo, da. Tu je bio dugo godina Dmitri Lopa. Tražimo takvog jednog igrača, iako Amer Hiroš kojeg smo doveli iz Bosne i Hercegovine je sličan tip igrača, ali igrač koji može igrati na krilu. Tako da tražimo još jednog kreativnog veznog igrača koji bi još više oplemenio našu igru. Doveli smo Slavka Bralića iz Vojvodine umjesto Gutija na mjesto stopera. On je jedan iskusan igrač koji je već bio u Osijeku, koji je stvarno i onda igrao dobro, ali u nekim drugim uvjetima. Sad je dosta iskusniji i stvarno se radujemo da je opet tu. Zatim došao Nejašmić u zamjenu za Vukovića. Nakon to nam se isto činila jedna zanimljiva razmjena igrača. Oni su htjeli jednog iskusnijeg igrača, s Nejašmićem nisu računali i dogovorili smo se da razmijenimo igrače. Došao je Nejašmić kod nas jednu godinu na posudu. Na posudu, pa ćemo vidjeti ona nakon godinu dana kako se razvijao i da li nastavljamo suradnju. Nejašmić, kad već smo ga spomenuli, vrlo intrigantna osoba iz puno razloga. Naravno, dolazi iz Hajduka, ljutog protivnika, s druge strane, dečko mladi reprezentativac. Momak koji nekako zbog cijele strukture koja ga okružuje u njegovom privatnom životu, možda ima nekakav dodatni pritisak i uteg, pa oni koji, ajde recimo sad u Hajduku, ne zastupaju trenutnu situaciju, kažu vidjet ćete kakav je Hajduk napravio pogrešku sa Nejašmićem. Osjećaš li ti da onako imaš jedan poriv, a voliš takve igrače, da upravo sad ljutom neprijatelju uzmeš kvalitetno mlado igrača, kažeš aha, sad ću vam pokazati kako će njegov razvoj biti? Ma prije svega, mi jesmo ljuti protivnici na terenu i želimo ih pobijediti. Hajduka, Rijeku, Dinamo, sve hrvatske klubove, međutim pokušavamo imati solidnu suradnju sa svima. S nekim imaš bolju, nekima lošiju. U ovom slučaju sa Hajdukom imamo korektnu suradnju. Jednostavno dovodimo igrača koji je mladi reprezentativac, koji je čak i u mladoj reprezentaciji bio ispred našeg Žapera, kojeg mi jako cijenimo u toj poziciji. To nam sve govori da je on jedan kvalitetan igrač. Ja ne želim ulaziti u razloge njegovih problema u Hajduku. Mislim, jako mi je to teško. A je li to igrač koji bi možda... Ali to je igrač koji je apsolutno profil igrača koji je nama potreban. Jer Žaper je igrač koji je igrao jako puno u poziciji šestice. Međutim, Žaper je igrač koji voli posjeti protivnički šesnaesterac. Pa i u tom šesnaestercu jako je
efikasan i može biti jako neugodan. On je u prošle sezone zabio 5 golova, imao 5-6 asistencija. To govori da ga vuče ga lopta, nije taj igrač koji kontrolira prostor, više je to Darko Nejašmić, tako da kombinirat ćemo mi njih dvojicu u toj poziciji, ali kažem, zadovoljni smo da smo doveli tog igrača i nadamo se da će možda ova godina stagnacije koju ima u Hajduku, da ćemo mi to u ovoj godini na neki način vratiti ga u onako funkciju, u život i vratiti ga u staru formu. Bilo bi to isto tako, isto tako, zaboravio sam reći Šimu Kržana, ali dobro, Šima je već potpisao s nama u drugom mjesecu ugovor, pa već ono mi je staro sjedio. Isto jedan brzi igrač kojeg smo doveli iz Istre Pula, tako da on je uz ovu trojicu koju sam spomenuo četvrto naše pojačanje. E sad moram te pitati, a Mio Caktaš? Jel odustali ili? Pa nismo, nije niti on odustao, nismo mi odustali, ali to onako stoji, takav stoji profil malo igrača. Pa je, bila? Takav profil igrača. To je igrač koji može zabiti 15 golova u sezoni. Možda nam je to malo falilo, iako smo mi tu imali sjajnog igrača u Kleinhajzleru, ali on je tek proradio na proljeće i zabio 6 golova. Da smo imali možda to Kleinhajzlera jesenas ili nekog igrača koji je mogao 6-7 golova zabiti u pola sezone, onda bi to bilo to. Onda bi imali veznog igrača sa 15 golova. Očekivali smo to od Brleka. Nažalost, Brlek se ozlijedio nakon nekoliko utakmica. Ali, kažem, tražimo taj profil, iako imamo mi u našem momčadi sad već dosta dobrih ofanzivnih veznih igrača koji možda mogu preuzeti rolu od. Misliš da će to biti dosta za napad na vrh? Pa vidjet ćemo. Ja cijenim svoje igrače. Osim toga, nama se vraćaju u 100% funkciju i Ndokit, Grezda. Nadamo se Brleku od 1.9. Isto tako Topčagić, napadač koji nije mogao igrati prošle sezone, pa Mirlin Daku koji je bio na posudbi, možda će on biti u kadru momčadi, pa tu je i Antonio Mance. To su sve jako dobri igrači i mi već iz tih igrača imamo dobra pojačanja. Uz ove nove što su došli, uz par mladih, mislim da ćemo biti konkurentni. Da li će biti dovoljno? Ne. Pokazat će vrijeme. Okay. Često razgovarajući u zadnje vrijeme od kad je završila ova program, natjecateljska sezona HNL-a, dojam je da, to je bila najbolja sezona, najintrigantnija sezona, očekivali smo jakog Osijeka, kvalitetnog Osijeka, dobili smo ga, tu je standardizacija Rijeke, Hajduk se malo probudio pred kraj i tako dalje i tako dalje. E sad, pratiš li možda još rano, znam da je rano, ali pratiš li šta se događa u susjedstvu? Hajduk, Rijeka, Dinamo, pa dobro, gledamo, ulazni, naravno. Izlazni transfer. Pa naravno, pa dobro, Dinamo je napravio svoje ulazne transfere već u prvom mjesecu, prvom drugom mjesecu. Sad je potvrdio Mišića koji je jedan kvalitetan igrač isto. Oni imaju okosnicu momčadi, ukoliko ne bude bilo odlazak, oni nemaju potrebu nešto pretjerano. Još dodatno da se pojačava, imaju 40-ak igrača pod ugovorom. Tako da oni imaju formiranu momčad i mislim da kod njih neće biti nekih velikih promjena. Hajduku vjerujem da će biti, u Rijeci isto tako, sigurno 5-6-7 novih igrača, ali ja uvijek kažem svojim igračima da trebamo biti fokusirani samo na sebe i pokušati dati svoj maksimum. Vjerujem da će to tako biti i vjerujem da ćemo na kraju biti konkurentni. Dobro, je li nekakav plan što se tiče Europe u ovoj sezoni, što bi te možda sad zadovoljilo ovako nekom prvim koracima? Željeli bi ući u konferencijsku ligu. Težak je to zadatak, krećemo u drugom kolu protiv dobre poljske ekipe. Dobro ćemo se pripremiti za to, pa ćemo vidjeti ako prođemo i kad prođemo ko će biti dalje, ali ima jako tu teških protivnika koji onako na prvu izgledaju jako teško prolazivi, ali nogometu se dešavaju i iznenađenja. Ja vjerujem da svi zajedno možemo uz dobar rad i veliku vjeru u prolaz da možemo doći do grupne faze konferencijske lige. Je li još uvijek misliš da, ili misliš li da je Dinamo i ove godine će nekako imati tu onu pole position broj 1, bar u startu? Ma sigurno, pa mislim Dinamo najveći hrvatski klub sa zadnjih 15 godina, 14 titula, ja mislim, i sa konstantom igranjem u Europi zadnje 3 godine, vrlo uspješno u Europi, tako da nije se od te ekipe puno promijenilo u zadnje 3 godine. Jedino da dođe do nekih tektonskih promjena u njihovoj momčadi pa da ode, ne znam, 4-5 stožernih igrača, onda bi možda Dinamo mogao biti uzdrman. A oni su stabilan klub, tako da oni će sigurno biti najveći favorit za osvajanje obje titule.
mi smo tu da se potučemo s njima, da probamo ih ugroziti, da probamo im napraviti, što se kaže, život teškim i da se stvarno moraju napregniti do kraja kao prošle sezone da bi nas pobjedili. Ali Vaja je ostao u Hajduku, jel? Bila je velika akcija. Sjajan igrač, da, pa dobro. Sjajan igrač, sjajan potez Hajduka. Trebam na tom čestitati. Vidjet ćemo kako će se oni posložiti. Hajduk je Hajduk, ima armiju navijača za sebe, veliki klub. Tako ga respektiramo ga maksimalno i sigurno da s Livajom imaju jednu dimenziju više. Kad si spomenuo Klein Hešlera, Boga mi, dečko se pokazali i na ovim međunarodnim natjecanjima, razinama, kvalitetan igrač. Misliš da će biti kakva ponuda nakon ovoga? Pa ima dosta upita, ne samo za njega, ali pogotovo nakon te utakmice. Ne. Prije utakmice su nas pitali stidljivo, pa kad smo im izvisili cijenu, to im je izgledalo nešto previše. Onda poslije utakmice, kad je bio igrač utakmice, ta cijena više nije bila tako velika i visoka. I vidjet ćemo, mislim, mi smo puno puta istakli da mi nemamo imperativ prodaje igrača naših. On ima još godinu dana ugovora i zbog toga bi možda bilo dobro ga prodati u ovom trenutku, ali ne znamo da li će htjeti produžiti ugovor sa nama. Ukoliko ostane, pokušat ćemo produžiti ugovor još za dvije sezone. Ukoliko ne bude želio produžiti, normalno ćemo ga tretirati kao sve druge igrače, pokušati ga iskoristiti maksimalno u toj godini koja mu ostaje ugovora, jer on je stvarno za nas bio na proljeće jako bitan faktor, jako bitan igrač koji je vukao ekipu s nekim svojim golovima, vrlo atraktivnim, jednostavno privukao pozornost i izbornika i šire javnosti. Jako smo sretni da ga imamo u ekipi, a vidjet ćemo kako će se razviti situacija oko njega. Ovo je prvi 15 minuta sa Nenadom Bjelicom, a ja imamo dva puta, tako da ne misliš da ćemo imati veliki maratonski intervju. Kako se prepao zbog kamera, moramo živimo od naših sponzora. Doslovno 2,5 minute pauze i Nenad Bjelica, trener Osijeka, i dalje će biti s nama. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao Stina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti i preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni Anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Vlastita proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće. KTC. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Furnir Drvni centar, sve za namještaj po mjeri i više od 5000 artikala po najboljoj cijeni. U centru grada, besplatni parking, Heinzlova 34, 90 godina s vama. Furnir. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Otkrijte kamo će vas put odvesti. Otkrijte savršenu vožnju uz Mazdu CX-5. Sada od 199.900 kuna. Drive together. Darts Point. Prvi i najveći Picado online shop u Hrvatskoj. Donosi vam izbor opreme svih svjetskih Picado brendova. Uz najbržu dostavu i nenadmašnu ponudu, Picado svijet je pod tvojim prstima. Darts Point.
Dan Kihen, Megastor Zagreb. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Najveći neprijatelj svakog izbornika je dobro. Dobro nije dovoljno, mora biti odlično. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih, u svakom trenutku, beskompromisno tražiti maksimum. Jer onda je samo nebo granica. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Stylish outside, savage inside. Lenovo Legion. Yeah. Dobrodošli nazad, Nenad Bjelica, trener Osijeka, naš je gost u posljednjoj emisiji 15. sezone Sporta nedjeljom. Malo smo dotaknuli, Neno, ovaj prvi dio vezano za Osijek i za Hrvatsku nogometnu ligu, onako koliko se može sad u ovim trenucima o tome pričati, ali hajmo mi sad malo o europskom prvenstvu, prijatelji moji. Čeka nas utakmica sa Španjolcima, a prije nego što nju izanaliziramo, jesi li vjerovao u tu, neko kaže, metamorfozu hrvatske reprezentacije nakon dvije utakmice koje smo eto svi kao nekako ocijenili, pa nije bila nešto posebno, mi smo i pokazali u stvari da smo najbolji kad je najteže. Si vjerovao u taj preobražaj? Pa vjerovao sam zato što, mislim, u povijesti puno puta smo mi bili nakon tako nekih loših faza bi znali odigrati, znali bljesnuti, odigrati stvarno kvalitetnu utakmicu, pa u nekoliko navrata u kvalifikacijama smo se čupali u dodatnim kvalifikacijama i kad je ono za nas stani pani, onda mi pokazujemo svoje pravo lice. To smo pokazali u ovoj utakmici protiv Škota, stvarno odigrali sjajnu utakmicu. Ja bih rekao, imali sjajnu energiju na terenu, bili borbeni, bili agresivni, bili jedna momčad na terenu. Sve ono što nismo bili u prve dvije utakmice, tako da ova utakmica sa Škotinama nam je stvarno pokazala šta mi možemo. I zbog toga su i opravdane one kritike u prve dvije utakmice gdje nismo vidjeli pravu Hrvatsku. Kad vidiš tu utakmicu sa Škotom, onda vidiš šta može Modrić, šta može Brozović, šta može Kovač, šta može Petković. Svi ti igrači, Vlašić koji su nastupili, Perišić. I stvarno treba od njih zahtijevati tako da igraju, jer jednostavno imaju kvalitetu. Igraju najboljim evropskim momčadima. Ove godine njih 10-15 je osvojilo titule u svojim klubovima i stvarno treba od njih očekivati bar takvu utakmicu kao što je bila Škotska. Jel te iznenadio Luka da već u sad ovako zezancije Luka 2060. godine onako sa štapom još uvijek igra i tako dalje. Jel te iznenadio Luka da tako jednom nivou može odigrati nakon koliko 70 utakmica u sezoni? Nije me iznenadio, Luka je to već godinama igra na tom nivou. On već igra godina na tom nivou i on je za mene prije svega jedan sjajan čovjek, jedan sjajan dečko koji i u svom klubu, a isto u reprezentaciji svaki put kad dođe daje svoj maksimum. I to tako traje već 15 godina i zbog toga za mene to nije iznenađenje. Na kraju krajeva on je bio najbolji igrač na svijetu prije koju godinu i stvarno se od njega to može očekivati. On daje ono što daje cijelo ovo vrijeme. Naravno da kad je igrač u 35. godini onda su možda očekivanja da on da malo manje, ali on se pazi, čuva, izgleda kod 30-godišnjak na terenu, stvarno daje impuls ekipi i možemo biti jako ponosni da ga imamo i kamo sreće da on potraje još što duže, ali doći će i vrijeme nakon Modrića, ali kažem, mislim da imamo mi igrača koji će njega kvalitetno moći zamijeniti i u Kovačiću i u Brozoviću, nekim mladima koji dolaze, možda ne taj nivo, ali mislim da imamo dobrih igrača koji ga mogu zamijeniti. Često slušamo komentare razni, ne samo na televiziji, nego i u pisanim medijima, portalima. Razni naši stručnjaci i treneri komentiraju, promišljaju, ali recimo mene strahovito me zanimao komentare, ne znam da li sam ga čuo ili ako ga ti znaš, recimo taj zagrljaj Luke Modrića i Zlatka Dalića nakon utakmice. On nije bio normalan zagrljaj, jel se slažeš? To je bio zagrljaj pun emocije i kao da su jedan drugog tražili u tom trenutku.
Da, ma veliki pritisak bio na izborniku je nemoguć pritisak jer reprezentacija nije igrala zadnjih nekoliko utakmica, pa ni one prijateljske koje pred europsko prvenstvo i normalno da se pojavljuju sumnje i sigurno da oni žive već godinama, žive zajedno, dijele slačionicu zajedno i sigurno su stvorili jedan dobar prijateljski odnos i naravno kad nakon takve utakmice, važne utakmice, kad se pobjedi onda pustiš emocije van i jednostavno razumljiv je taj zagrljaj i sigurno, kao što ti kažeš, bilo je tu nešto više u tim emocijama. Ali pritisak je velik, opravdan je bio pritisak, kao što sam rekao malo prije, jer moramo očekivati od reprezentacije da igra na ovaj način kako je igrala sa Škotijom. Imamo kvalitete za to i to moramo zahtijevati od igrača. Daj mi sad onda reci, znaš, opet vraćam se na komentiranje. I onda stavimo ruke i onda se vrtimo na stolicama i kažemo malo smo stajali predaleko od igrača. Sve ono što je nama grafika na televiziji pokazala. Pa pokušavam samo shvatiti, puno iskustva imaš iza sebe, iznimno si cijenjen trener. Zašto se onda tako ušlo? Pustimo na stranu Englezi, Englezi su Englezi, dobro da smo izgubili 1-0. Zašto je naš postavka igre bila mekša, zašto smo bili manje aktivni, manje energični, možda malo manje elana upravo u te prve dvije utakmice, da bi kad je stvarno bilo stani pani, kad je bila frka, mi smo pokazali ono vatreno srce, što se kaže. Zašto je to? Pa nije to prvi put. Nije to prvi put. Ta letargija, kažem i u nekim prethodnim kvalifikacijama i sa nekim drugim izbornicima i prije 10 i 15 godina su nam se događale takve situacije. Mi onako prođemo te kvalifikacije uvijek teško i onda kad je stani pani, onda se svi kao da se mobiliziramo, a i ovo što sam pročitao, jer ne mogu baš 100% znati šta se tamo događa, a što sam pročitao pred utakmicu Škotskom, da su igrači imali krizni sastanak. Tu imaš Lovrena, imaš Vidu, Perišića, imaš Vidu, imaš Modrića, imaš Livakovića. To su sve igrači koji imaju težinu u slačionici i kad su oni rekli ajmo momci, onda vjerojatno je to bio dodatni neki impuls. Možda je to trebalo napraviti na početku, ja? Ali kažem, teško je to sa strane ovako kontrolirati. Evidentno je, sa strane sve ova taktičke naše neke postavke, treba igrati ovaj, treba igrati onaj. Ja mislim da svaki sustav sa bilo kojim igračem može funkcionirati ako je dobra energija. Ona nije bila dobra. Energija nije bila dobra, nije se osjetila ta glad. Nije se osjetila ta glad, je sad pod plodom tih kritika, velikih kritika. Da li je to, ako su svi ovi naši, vi i ja na kraju krajeva, sam rekao svoje mišljenje kao i svi drugi novinari ili stručnjaci, ako su oni pod pritiskom tih kritika počeli, odnosno odigrali takvu utakmicu, onda su bile dobre te kritike. Mislim da kritika mora biti, mislim da mora uvijek dok je dobronamjerna i dok je konstruktivna. Znači, konstruktivne kritike su sigurno poželjne i iz tih kritika treba izvući najbolje. Da, apsolutno. I sad okrećemo se utakmici koja je pred nama sa Španjolcima. Kako ti djeluju Španjolci? Jesu li to oni Španjolci koje praktički nikad nisi mogao predvidjeti? Znaš, gledam tamo, guram gore, ovo ono. Je li ova generacija Španjolaca, meni se djeluje, ja sam laik, da im mogu ih onako malo predvidjeti što će napraviti, u kojem pravcu će ići, s obzirom na one generacije koje su vrebale momente obrana, a naša obrana je pokazala na ovom prvenstvu da sama sebi zna zakomplicirati situaciju. One nekadašnje Španjolske, onaj njuh njihov bi vrlo brzo znao kazniti. Kako ti Španjolci djeluju u ovom slučaju? Prije svega da se vratim na ove kritike naše reprezentacije. Mm-hmm. Kako čitam španjolske novine, imam te portale španjolske, isto nakon dvije utakmice koje su oni nerješeno odigrali. Znači, kritike koje je naša reprezentacija doživljavala u Hrvatskoj su med i mlijeko u odnosu šta su oni dobili. I oni je izbornik, znači nemogući pritisak. Oni su isto reagirali u trećoj utakmici kao što smo mi reagirali protiv Škote, ali neupitno da oni imaju kvalitetu. Iako mislim da su oni u obje utakmice koje su igrali i igrom pokazali više nego mi, propustili neke šanse itd. Međutim, ja mislim da je najveća opasnost te španjolske reprezentacije njihova glad. Oni su svi mladi igrači. Ne bih rekao da su predvidivi, baš zato što su mladi, novi,
onako svi su svježi u reprezentaciji. Ne znam do koje mjere se može predvidjeti ono što bi oni mogli odigrati. Mislim da imaju isto dobar širok kadar, to je pokazala zadnja utakmica sa Slovačkom u kojoj je izbornik napravio nekoliko promjena i ekipa je svejedno dobro funkcionirala. Španjolska tradicionalno nam je težak protivnik, ali ja vjerujem da su šanse 50-50. Ozbiljno. Ja poznavajući nas i nakon ovako, sad da smo mi prvu utakmicu pobijedili pa druge dvije ne riješili, mm-hmm, sa lošim utakmicama, ja bih rekao Španjolci su favoriti. Mm-hmm. Ali mi smo sad u naletu. Mi jako funkcioniramo puno, sa samopouzdanjem rastemo, a sad nam je, mislim da je samopouzdanje na bitno visokom nivou i mislim da sad možemo ugroziti bilo koju reprezentaciju. Isto tako, vjerujem da mi u kadru imamo isto širinu i u, ne znam, Ivanušecu, i u Kramariću, i u Petkoviću koji je sad igrao, pa Vlašić koji je igrao, Pašalića, ima tu jako još, Oršić, Budimir, ima tu jako puno rezervi koji bi se mogli iskoristiti, pa ćemo vidjeti. Ali Španjolska tradicionalna nezgodna, ubijete posjedom, s druge strane vrlo agresivna, ne dati igrat ono što mi volimo. Mi volimo imati posjed, pitanje koliko ćemo imati taj posjed i vidjet ćemo. Otvorena utakmica, 100% otvorena. Kad gledaš Europsko prvenstvo, onako u globalu, ko ti je fora? Pa ja sam rekao nakon prve utakmice italijanske da bi Talijani mogli biti do kraja onako ozbiljan kandidat za titulu. Ističu svi Belgiju, Francusku, Španjolsku, Englesku. Mm-hmm. Međutim, Talijani imaju tu glad, oni nisu već 15 godina od ili kad su zadnji put 2006. Su osvojili zadnji put svjetsko prvenstvo, čini mi se, i imaju glad titula, imaju dobru ekipu, dobrog izbornika, dobar niz, dobru atmosferu, euforiju. Mm-hmm. Tako da mislim da bi oni mogli biti iznenađeni na kraju i osvojiti ovo europsko prvenstvo. I ovako, kako idemo prema kraju, imam jedno pitanje koje je malo triki za trenere, pogotovo kad govorim o svojim kolegama, ali pa ću pokušati dobiti odgovor od tebe. Dakle, imamo reprezentaciju koju je preuzeo Dalić, ono doslovno u avionu, uspio je kroz baraž doći na svjetsko prvenstvo. Na svjetsko prvenstvo, naravno, znamo kako smo prošli, bilo je i penala i svega i tako dalje. Onda krenu malo lošije utakmice, polu smjena generacije. Neko će reći da je trebalo malo dramatičnije, dobro, u redu. Uspio se plasirati na Europsko prvenstvo. U Ligi nacija smo kroz ušicu iglice ostali, ali smo ostali. I u ovoj kvalifikacijskoj skupini za svjetsko prvenstvo smo trenutno prvi. I evo sad na ovom prvenstvu prošli smo drugo kolo. I dosta njih kaže, imali smo sreće. Sreću treba zaslužiti. Nije baš to tako samo da imaš sreće. Znaš, kad su Jordana pitali, kad je zabio jedan odlučujući koš, novinari na presici, kaže: gospodine Jordan, vi mislite da ste imali puno sreće u životu? A on kaže: da, mislim da sam imao. Sam primijetio da sam najviše sreće imao kad sam najviše radio. Tako da nije to slučajno, nije slučajno ni... Ni taj looking goal. Ma da, pa nije to slučajno. Pa naravno, pa rezultat, dobar rezultat je rezultat i dobrih odnosa na kraju krajeva i dobre selekcije. Mi moramo zahtijevati od tih igrača da igraju bolje. I barem ono što kažeš, ok, Englezi, teško je pobijediti Engleze, ali aj potucite se sa Englezima pa izgubite 3-1, nije važno. To je ono što možemo očekivati. Da je bilo loših utakmica, bilo je, ali kao što si rekao, smjena generacija, dosta teška Liga nacija, jako teška Liga nacija za nas, jer mi nemamo taj fond igrača koji imaju Francuzi, Španjolci, Englezi, Portugalci s kojima smo igrali u grupi. Tako da objektivno izbornik, nije mu lako bilo, onda otišlo 5-6 igrača pa uvedi nekoliko novih, pa onda stvaranje hijerarhije unutar momčadi. To je sve onako jedan proces koji ne ide baš u 5 minuta. I pogotovo što ti igrače te dobijaš svaka 3 mjeseca na 10 dana i onda ti ne možeš, nije to klub. Klubu je to lakše uspostaviti hijerarhiju. Tako da bilo je tu objektivnih poteškoća. Međutim, kad vidiš imena naših igrača i klubova u kojima igraju, moraš očekivati da oni pobjede jednu Češku, ili pobjede Armeniju, ili potuku se s Engleskom, ili potuku se sa Belgijom, ili pobjede, ne znam, Švedsku. Tako da to moramo očekivati od njih i taj imperativ da oni moraju dati maksimum u svojoj utakmici moramo davati. Eto, da sad moraju pobijediti Englesku ili Španjolsku, taj imperativ ne smiju imati, jer to se može dogoditi, ja vjerujem da će se dogoditi, ali
ne smiju imati taj imperativ. Tako da nije Daliću lagano bilo i sigurno da nije bila samo sreća. Naravno da ti treba sportske sreće u nogometu, ali treba je zaslužiti. Jednom kad je Dalić bio gost ili radili smo zadnji put intervju pred odlazak na Evropsko prvenstvo, često smo ga uvijek ko mantru, jer to je meni ostalo negdje u glavi prije jedno 8 godina skoro u gostovanju. Ja kažem, pa dobro, relativno mlad trener, budućnost, on kaže, pa ne mislim se Ante dugo bavi trenerskim poslom. Moj posao je meni sreća, zadovoljstvo, ali načelno ima puno drugih stvari koje me čine sretnim. I ne mislim dočekate ono što se kaže penziju jeli, u trenerskom poslu. Kad smo ga zadnji put intervjuirali, kaže, možda bi se probao još, eto, čisto da zaokružim priču, okušati u nekoj Ligi Petice, da vidim u tom klubskoj razini. Jednog dana doći će ta situacija. Ali kad god pitam s kim god da razgovaram, Bjelica, Bišćan i Slaven Bilić, to je nemoguća misija, bar da, po povratku. Laska li ti taj osjećaj da si prvi onako jednog dana da ti se ponudi opcija reprezentacije i Bili je uzeo? Pa laska mi, naravno da. Da mi je laska da me se spomenju u tom kontekstu. Mislim da svakom hrvatskom treneru je to velika čast uopće da te se spominje, a kamoli da budeš to. Tako da, naravno da mi je drago. Mislim da osim ovih trenera koje si sad nabroja, mislim da imamo i u Juriću koji je u Italiji radi odličan posao, Ivanu Leku ili Leko koji je... Nije sporno. To su onako mladi treneri, malo mlađi od mene, koji imaju veliku kvalitetu i na ovom međunarodnom tržištu su se dokazali. Tako da, sigurno da Hrvatska ima dobrih trenera. Bišćan je tu koji je ostvario lijepe rezultate i s Olimpijom i sa Rijekom, sad s mladom reprezentacijom. Tako da mislim da se tu ne može pogriješiti koga god da se izabere. Ukoliko Dalić odluči ići na neki drugi nivo ili klubski nogomet, sigurno da imamo dovoljno trenera koji mogu dobro voditi reprezentaciju. A ne bi odbio? Pa kažem, zaboravio sam Prosinečko. Znači, ima tu jako puno trenera. Pa ne znam, to je hipotetsko pitanje, ne znam uopće da li bi me htio HNS za trenera. Dobro, okej. Okay. Ti nešto znaš možda. Ja ne znam ništa. Dobro, ne možemo ti baš sve ovdje. Osim toga, ja imam ugovor s Osijekom još 2 godine i u Osijeku mi je sjajno, stvarno. Ja sam i u ovoj godini dana u Osijeku dobio puno upita, da ne govorim za arapskih zemalja i prije i sad i iz europskih zemalja, pa jednostavno to nisu ponude koje me mogu odvući iz Osijeka. Dobro, evo, zapisali smo, naći ćemo se mi negdje, ko zna, možda vrlo brzo. I ovako, za kraj, cijel sam 2 pitanja, jedno mi je sad smetnulo suma kad si mi nasmijao, ali ću te pitati. Možda još se sjetiš. Pitaću te, ovako, moram te to pitati. Je ti sad žao ono što si govorio o korporaciji? Šta je to značilo? Ne, ništa mi nije žao. Sve iza svega stojim. Iza svake riječi. Jako dobro znam šta pričam. Neke stvari su jako ružne što se dogodile. Nije sve za izgovoriti javno. Tako da nije mi ništa žao što sam rekao. Imam debele argumente za sve što sam rekao. Tako da volio bi kada bi liga bila regularnija što se toga tiče. Volio bi kada bi bila regularnija, nije regularna 100%. Zadnjih 6 mjeseci, ajde recimo zadnja 4-5 mjeseci nije više postala regularna. Misliš ono prelazima igrača u ovo, to je bilo je svega, to je jedan dio, to je 10% onoga što ja znam. Ajde na sljedeće pitanje. Pa nema, sasvim je totalno. Dobro, u redu, okej. Okay. A znaš što će reći? A što nisam da prije to tako govorio? Kada? Pa kad si bio u Dinamu. Pa zato što nije to bio slučaj. Aha. Zato što ja u to vrijeme kad sam bio u Dinamu, u prvoj godini, ja nisam imao ni jednog igrača na posudbi ni u jednom klubu. Niti jednog. I mi smo osvojili prvenstvo 25 bodova prednosti. Kakva korporacija. Nisam u Rijeci imao ni jednog igrača. Ni jedna posudba, razmjena, prodaja, transfer, ništa nije bilo. Tako, nemoj me povlačiti za jezik. Neću, dobro, ali... Nemoj me povlačiti za jezik. Pa vidi, ja sa Dinamom sam osvojio 2 čista prvenstva. Ja računam i ono drugo kad sam morao otići 10 kola pred kraj, jer sam već bio do tog trenutka osvojio dovoljno bodova da bi bio prvak. Mi u te 2 godine smo imali u 4 kluba po jednog igrača na posudbi i imali smo apsolutno regularnu ligu. Ovo sad što je postalo sa 4-5-3 igrača posuđena u Dinama po klubovima, HNL klubovima, to više nije regularno. Misliš da će se promijeniti ovo? Neće.
Neće se sigurno promijeniti. Pa nije u interesu nikome da se promijeni. Tako da... A šta ona zna već ko je prvi, ko će ispasti? Pa vjerojatno, ali dobro, mi ćemo se potruditi i potući da... Pa potrudit ćemo se, šta? Potućemo se iako znamo da je to jako teško. Sjetio sam se pitanja, ali neće ti, osmijeh na licu. Šta čitaš? A znam da te to moram pitat, jer to, svaki put kad se napravim intervju ti meni kažeš šta čitaš, onda ja to nađem. Ovako da vidim. Sad idu nama godišnji odmori, sad daj meni da nešto pročitam. Na čemu si sad? Pa knjige. Pa dobro znam, ali koji žar, koji, jesu sportske ili ljubavne, emotivne, krimići? Ne, uglavnom čitam knjige za osobni razvoj ili čitam biografije nekih trenera, sportskih trenera, ne mora to biti nogometni trener. Može biti neki košarkaški trener, rukometni trener, odbojkaški trener, uspješnih ljudi, biografije uspješnih ljudi. Na taj način pokušavam se poboljšati. A što sad čitaš? Što čitaš sad trenutno? Imaš li nešto sad? Od Grega Popovića sad čitam jednu knjigu. A, košarica? Košarkaškog trenera, da. Njegovu knjigu. Jesi igrao košarku? Pa u školi. Ja? U školi, da. U školi pomalo. Dobro. Nisam imao visinu da 1,81 neki niski bek. Ali sad stvarno kraj, kako idemo prema onog, onaj, totalna relaksacija. Koju ti glazbu slušaš? To te nisam pitao recimo. Pa slušam, sve mogu slušati. Domaće, strano, sve slušam. Sve žanrove. A tajke? Pa ne, pa mogu poslušati ako je nešto dobro za uho i ako nešto me može podići. Podići malo, ali kažem, može me podići. Pjesma od Olivera Dragojevića, isto kao neka pjesma tog žanra. Da. Dobro. Slušam sve što slušaju mladi. Pa ne znam, ne. A voliš onu, ne može na niko ništa? Pa i to nije loša pjesma. Zašto neka ne? Osijek bude jači i od sudbine, ovo što smo rekli vis-a-vis ovih priča. Želimo zaista, evo, otvorena srca zbog hrvatskog nogometa, zbog grada Osijeka i svih ljudi koji nas sad gledaju u Osijeku, a oni znaju kad smo bili mali, u okvirima Zagreba pričali smo o Osijeku, to ljudi pamte, a sad kad smo na ovako malo većoj nacionalnoj razini, neka sad znaju da Sport Nedjeljom ima prijatelja, odnosno Osijek ima prijatelja u Sportu Nedjeljom. Neno, pogotovo hvati lijepa na razgovoru i stvarno, neka bude ona viteška borba u novoj sezoni HNL-a i u Europi prije svega. Hvala vama na pozivu u emisiju. Evo ga, dragi prijatelji, obećali smo pravog igrača za kraj sezone, Nenad Bjelica i Nenad Bjelici. Osijeku želimo puno sportske sreće i naravno pratimo se u novoj sezoni. Govorit ćemo s predsjednikom Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratkom Kovačićem o sezoni naših paraolimpijaca. A pratimo i neke malo nogometne turnire i turnire mlađih kategorija u Hrvatskoj u ovo ljetno vrijeme. Izbor za Miss Sporta je pred nama, a vidjet ćete i 60 skokova padobranom u istom danu za jubilarni okrugli 60. rođendan jednog od najboljih naših padobranaca. Ostanite s nama i stvarno uživajte u najgledanijoj sportskoj emisiji u Hrvatskoj. That's as savage as you are. Lenovo Legion. Stylish outside, savage inside. Postoji energija koja nadilazi našu potrebu za toplinom, svjetlom i pokretom. To je energija koju ne vidimo i ne čujemo, ali je možemo osjetiti. U svakom domu, svakoj ulici, klubu, stadionu i kazalištu. Stvaramo je između sebe, dijelimo i pretvaramo u sva značenja koja tražimo. Nezaustavljiva pokretačka sila koja nas vodi od početaka do budućnosti našeg doma. To je energija koja pokreće Hrvatsku. Furnir Drvni centar, sve za namještaj po mjeri i više od 5000 artikala po najboljoj cijeni. U centru grada, besplatni parking, Heinzlova 34, 90 godina s vama. Furnir. Darts Point, prvi i najveći Picado online shop u Hrvatskoj. Donosi vam izbor opreme svih svjetskih Picado brendova. Uz najbržu dostavu i nenadmašnu ponudu, Picado svijet je pod tvojim prstima. Darts Point. Optika Kraljević,
živi bolje. Uključi se u igru, pogodi najveći koeficijent i odveze se u novoj Toyota CHR Hybrid i osvoji vrijedne tjedne nagrade. Crobet, sve je u igri. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Kako postaješ najbolji? Važno je samopouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica samo u grupi Privredne banke Zagreb. Yeah. Turnira Dream Cup. U nogometnoj euforiji ne smijemo zaboraviti naše najmlađe koji s puno pozornosti prate reprezentativne akcije, a i oni sami žele pokazati što sve znaju i što su naučili. Nedaleko pozicije gdje naši najbolji nogometaši čekaju novi pohod na euru, ovi malci sanjaju kako će i oni jednog dana, poput njihovih idola, obući reprezentativni dres. Ako već sanjaju, najbolje to učiniti na Dream Cupu, koji se četvrti puta održava u Poreču, gradu koji promiče sport, a naročito kada su u pitanju naši najmlađi. Pa da, evo, nakon godine dana pauze vratili smo se ove godine na turnir. Drago mi je da smo uspjeli sve izorganizirati. Imamo 42 momčadi iz Slovenije i Hrvatske. Ove godine imamo pretežito momčadi iz različitih dijelova države i to mi je jako drago da su se djeca vratila na terene, da uživaju u sportu i to je ono što je naš primarni cilj. Vidimo da je veliki odaziv djece naravno nakon ove pandemijske godine. Odakle sve dolaze klubovi? Imamo klubove iz Bregane, iz Velike Gorice, iz Varaždina i jako puno lokalnih klubova. Tako da iz različitih dijelova države imamo goste iz Slovenije, Posavje Krško, koji već četvrtu godinu dolaze na naš turnir. Jedan lijepi event koji je podržao i grad. Kako ste zadovoljni potporom grada? Je. Grad je iz godine u godinu sve više uz nas i drago mi je da je to tako i nadamo se da će se to i nastaviti. Imamo podršku od gradonačelnika, od ove godine surađujemo i sa klubom. Tako da mislim da idemo korak po korak prema naprijed. Mene stvarno veseli da kako nakon skoro godinu dana suše, evo u Poreč nam se vraćaju manifestacije, pa evo početkom godine dosta je manifestacija u Poreču, uglavnom sportskog karaktera, evo zadnje vrijeme i svega ostalog, ali posebno me veseli kad je sport u pitanju. Grad Poreč je poznat po mnogo čemu, a između ostalog kao grad sporta. Tako da evo ovaj međunarodni turnir četvrti put, evo nakon prošle godine jer smo morali odustati radi cijele situacije, zaista me veseli, a ja vjerujem da i svima nama i djeci i svima je jednostavno to sve falilo. I naravno na taj način ide jedna lijepa slika, ovaj sunčan dan će sigurno pomoći, ide u medije, u svijet na neki način. Pa mi svakako moramo biti ponosni kao sportska zajednica jer je jedna manifestacija koja svaku godinu prerasta u sve veći event i to bi trebalo biti uzor svim drugim klubovima da se ugledaju na njih, na nogomet, pa da i oni organiziraju nešto tako pa da Poreč živi, znači 24 sata na dan, 365 dana. I to bi bila stvarno jedna jako, jako lijepa gesta. Mi kao sportska, mi moramo definitivno njima osigurati što bolje uvjete i da bude rad u klubovima što kvalitetniji i na kraju krajeva da sva ta djeca uzrastaju u prave sportaše i što kažemo prave ljude.
Pa evo, mi se možemo pohvaliti da, evo, kao jedan mali grad od 20.000 stanovnika imamo zaista bogatu sportsku infrastrukturu. Imamo 6 javnih sportskih dvorana plus 2 privatne. Tu imamo preko 130 polivalentnih i ostalih dječjih igrališta raspoređeno po cijelom gradu. Naravno, tu su nogometni tereni, tu su teniski tereni, tu su košarkaški tereni. Dakle, zaista infrastruktura nam je na zavidnom nivou. S druge strane, sa tom infrastrukturom, sa brojem klubova u Poreču, sa mnogobrojnim manifestacijama, rezultiralo je to da smo u samom vrhu Republike Hrvatske po broju sportaša i rekreativaca. I u tom pogledu želimo mi kao grad i pomoći i financirati onoliko koliko možemo da taj sport dignemo još više, jer u konačnici i sport nam pomaže kod produženja turističke sezone, dakle prije sezone i poslije sezone pogotovo. Naravno, zadnja godina bila tako malo specifična, ali ja vjerujem da se sad pomalo vraćamo na staro, polako, ali vjerujem da je ta nesretna korona polako iza nas. Evo, čuli smo i od gradonačelnika, sport je zapravo jedan način da se turistička sezona i produži. Apsolutno, turnir je međunarodnog karaktera, dakle ostvaruju se turistička noćenja, a mi smo poznati po tome da produžavamo turističku sezonu upravo s ovakvim manifestacijama. Istra je poznata po tome da dolaze brojni sportaši ovdje na pripreme, pa tako i grad Poreč. Pa da, u grad, ja se onako šalim i kažem da ne postoji sport koji se ne može prakticirati u našoj destinaciji. Tako smo sve podložili, dakle, dolasku turista, ali i potencijalnih profesionalnih sportaša. Završilo je i četvrto izdanje turnira Dream Cup. Vidimo se i do godine. Srdačan pozdrav iz sunčanog Poreča. Dream Cup Poreč! Yeah. Kraj programske sezone, kada je sport nedjeljom u pitanju, tradicionalno provodimo u društvu naših sportaša, osoba s invaliditetom. Točnije sa predsjednikom Hrvatskog paralimpijskog odbora, Ratkom Kovačićem, našim dugogodišnjim partnerom i prijateljem prije svega. Ratko, hvala lijepa na vremenu koje ćeš odvojiti za emisiju Sport nedjeljom, za gledatelje, za sportaše. Hvala na pozivu u emisiju i evo prilika da kažemo u kakvoj smo sada ovoga stanju. Što se tiče vrhunskog sporta, mi smo održali sve programe, zadržali sve programe naših paralimpijaca, naših vrhunskih sportaša i zadržali im status onakav kakav je bio na početku pandemije, znači u ožujku 2020. godine. Organizirali smo marketinška promocije i razgovore preko online sustava sa našim sportašima, educirali im u tom dijelu. Zatim napravili smo i filmove za trening kod kuće. Jel? Tako da su sve grupe invaliditeta dobile jednu uputu o jednom treningu, ali da se vratimo na stare puteve bit će vrlo teško. U tijeku smo izrade strateškog dokumenta Hrvatskog paralimpijskog odbora za iduće razdoblje do 2030. godine. Tako jedan dugoročni dokument gdje ćemo snimiti stanje i napraviti akcijski plan što bi nam trebalo. Koliko će ljudi sudjelovati u njemu? Sada je mala digresija u tom. Pa sudjelovat će gotovo svi dionici u Hrvatskom paralimpijskom odboru. To je vrlo obiman. A koliko vremena će trebati? Čisto onako? Pa ja vjerujem da ćemo do kraja godine to, završiti. I to je isto tako, dokument. Isto tako znali smo da je vrlo bitno da sada ne dolazi do ovoga daljnjeg pada uključivanja u sport osoba s invaliditetom i razvijamo programe jačanje kapaciteta naših članica, klubova i saveza putem zapošljavanja stručnih mladih osoba koje imaju zadatak uključivati u sport mlade osobe i nove osobe sa invaliditetom. Koliko je natjecanja održano ipak usprkos svemu? Da, jako puno ih je otkazano. Mi smo sudjelovali na 18 međunarodnih natjecanja u 2020. Da, o tome govorimo. Znači, to je jedno 80% od onoga
manje nego što inače ovoga sudjelujemo. Osvojeno je 65 medalja i bilo je nekoliko vrlo uspješnih plasmana. No ovoga, u ovoj godini evo sad su se razvile, sad su ima i bilo je Europsko prvenstvo u plivanju i Europsko, to što je trebalo biti prošle godine i u atletici. I evo imali smo uspješne nastupe naših paralimpijaca. Jedna medalja u plivanju i 10 medalja na Europskom prvenstvu u atletici ove godine. Netom. Održano. Netom održano, da. I vrlo a bili ste uspješni. Ponosni na tome. Vidio sam da je stvarno onako lijepo je bilo vidjeti Katanušića, Maluanu i brojne naše osvajače. Ponosni se na atletiku. Naravno, na sve ostale sportove. Atletika je stvarno jedan kontinuitet. Je jedan kontinuitet, ali raduje što su novi, mladi. Novi, mladi. E, bravo, točno je, tako. Koliko Hrvatski paraolimpijski odbor ima evidentnih putnika i u koliko sportova, kad već govorimo o tim mladima koji su već neki čekirali svoju kartu za Tokio? Imamo 15 evidentnih. Uh-huh. Dakle, to je atletika najviše, onda u plivanju, u stolnom tenisu, u paratekvondou i u boćanju. Po prvi puta paratekvondou i boćanje. Ne? E, ali sada još su kvalifikacijski ciklusi. Očekujemo pozivnicu za jednu u stolnom tenisu. Helenu. Za Helenu, da. Mislim, to je tim pozivnica. Riječ o Heleni Dretar Karčan. Da. Ljudi znaju, mi smo već onako da, kod nam pričamo to, u svojom. To stvarno, da. Imala je ona kvalifikacijski turnir. Nažalost, nije uspjela biti prva. Ali ovoga, sad je prva na rang listi za ulazak. Ili ima tu priliku. Zatim u atletici i u plivanju još po jedno mjesto najmanje ovoga očekujemo za žensku kvotu. I isto tako još traju kvalifikacije u džudu para triatlonu. Šta bi to onda značio u najboljem slučaju? Maksimalno bi to moglo biti 22, ali ja očekujem od 18 do 20 da bi... U odnosu na Rio? U odnosu na Rio imali bi u više sportova. Bravo. Imali bi u više sportova i nešto malo manje. Ma kad govorimo već o tom Tokiju i nadi da ćemo imati oko 18-20, u kakvim uvjetima će se održavati te paraolimpijske igre u Tokiju? Mislim da će biti jako čudne igre, bez gledatelja, u biti, bez inozemnih gledatelja. Da, to je da, bilo da, da. Prije svega odluka. To implicira i nastupi naše reprezentacije. U biti naše i svih ostalih reprezentacija. Oni će biti pod, da ne kažem tako, strogom kontrolom, ali bit će u jednom balonu. Da. Bit će u jednom balonu. Dakle, aerodrom, to je prvo tu testiranja. Jasno. I to. Mi smo prije svega poduzeli sve i izvršili sve da svaki koji će nastupiti na paraolimpijskim igrama, maksimalno smo se osigurali da je u najmanju ruku cijepljen i da ima mali rizik od oboljenja. Bravo. Ali ono se može desiti. Uh-huh. To je najvažnije. I ono što će raditi kroz cijelo vrijeme organizatori paraolimpijskih igara je to da će biti što manje ovoga kontakata. U biti bit će onemogućen svaki kontakt sa bilo kojom osobom koja nije u krugu igara, a i u krugu igara sa druženje sa drugim sportašima i tako biti će na vrlo... Apsolutno atipične ovoga, olimpijske igre, da. Tako, atipične igre. I evo, mi se sad još analiziramo i kako bi poboljšali to da jer mislim, ako se pojavi kod nekoga slučajno, ne, da je pozitivan, onda to može imati implikacije na sve, naše natjecanje. Sudionike. Ajde, nećemo mi za copranjaži. Ma nećemo, ja vjerujem da ćemo mi to odraditi kako treba. Tako, ja mu sad nekako pokušat sebi vizualizirati tu sliku. Sad se vraćamo svi živi zdravi iz Tokija. S čime bi bili zadovoljni? Da kažete, evo, mi smo došli novinari ispred vas. Sigurno će biti. Bićemo malo zakinuti, naravno, onih prvih javljanja od tamo i tako dalje, ali recimo, ajmo sad, s čime bi bio predsjednik HPO-a zadovoljan po povratku iz Tokija? Kad su medalje uspjeli? Mi smo iz paralimpijskog i paralimpijski ciklus rasli ili u broju sportova, ili u broju sportaša i u broju osvojenih medalja. Tako da u najmanju ruku očekujem da imamo isti broj medalja kako smo osvojili i u Riju na paralimpijskim igrama, zašto realno
šanse postoje, ali Bože moj, to je sport. Jasno. Dakle, svašta tu utječe, a stvarno bi bili presedni kada bi to premašili. Često puta Ratko Kovačić, predsjednik HPO-a, zna kazati, a to vam je mantra, ali meni se ona jako sviđa, ona u stvari pojednostavljuje sliku onoga što se događa. Kad volite kazati na broj stanovnika, broj osvojenih medalja, onda Hrvatska se svrstava uvijek negdje među prvi pet. Karikiram. Pa je, pa tako? Je sad na evropskom pa, u atletici treći. Treći, nevjerojatno, svaka čast, evo sad se naježe, zato što je to stvarno sjajna stvar. U čemu smo mi to u svijetu treći, osim bili u nogometu drugi, jel tako? Da. I još par sportova, naravno, ali vrlo rijetko. Član ste radne skupine, to morate znati da Ratko Kovačić je član radne skupine za izradu novog zakona o sportu. Je li Hrvatski paraolimpijski odbor izašao sa svojim prijedlozima i za što se vi osobno naravno zalažete kako bi novi zakon riješio neke probleme koji muče naravno naše paraolimpijce? Pa je, u svakom slučaju je to postavljeno, mislim, naše smjernice i to su usmjerene prije svega za ostvarenje akcijskog plana gdje je vrlo dobro označeno akcijskog plana sporta za 2012-2022-2028 čini mi se, gdje treba doći do snažnog razvoja sporta osoba s invaliditetom i posebice uključivanja mladih osoba s invaliditetom. Na to sam dosta pažnje i predlagao neke stvari i jasno regulacija da imamo izjednačeni status sa svim ostalim sportašima. Što je najvažnije, u nekim još dijelovima, tu posebno ovih trajnih naknada, to nije, ali vjerujem da će to biti u novom zakonskom prijedlogu. A prije svega, zakonom o sportu se treba omogućiti razvoj cijelog sporta. Dovoljna potpora, a prije svega u bazi, tamo gdje se stvaraju, u klubovima gdje se rade, gdje se stvaraju sportaši i naša intencija je u tome. Ja neću sad ulaziti u tančine tamo svih ovih, ali to su osnovne ove stvari i treba svima u sportu, ne samo kod osoba s invaliditetom, pojednostaviti da rade u sportu i sa djecom. Pa, znate, Ratko, kad smo ostali sad još malo zakona o sportu, ovako pred kraj, često kad ljudi nemaju što kazati, onda kažu u klubu, u savezu, u sportu, fali nam strategija. Nedostaje nam pravi strateški plan kako ćemo postići cilj. Onda je druga nadogradnja, pravi zakon o sportu. On će riješiti sve naše probleme, nagomilane i tako dalje. E sad da vas pitam. Riješit će ljudi. Bravo, to sam ti E sad, vi ste dio te priče. Kad se okrenete oko sebe i vidite ko sve sudjeluje u tom novom izradi novog zakona, novog budućeg zakona o sportu ili strategije razvoja sporta, je li vam to djeluje ozbiljno ili još tu se mi tražimo? Ili konačno imamo čvrsto uporište u tim ljudima koji bi trebali dobro promisliti i mudre odluke donijeti? Pa gledaj, ja smatram da je ono što je sada u okviru radne skupine izanalizirano i doneseno dosta kvalitetno napravljeno. To su težnje, to su ljudi u biti koji su srcem u sportu, koji su u radnoj grupi, barem ovi koji su nominirani od sporta, koji predstavljaju sport. Ne? I oni sigurno znaju, ja sam puno dionika i ovako sa strane komuniciram. Mislim, ono što je najvažnije je da se taj novi zakon o sportu svidi i da se svi prepoznaju ovi djelatnici, amaterski djelatnici u sportu koji u biti rade na to da stvaraju sportaše. Oni trebaju biti zadovoljni sa tim zakonom, onda će sigurno taj zakon biti uspješan. Dobro. Za kraj, naravno, sa Ratkom Kovačićem riječ dvije, naravno, onome što nas sve skupa očekuje kad su zimski parasportaši u pitanju u trećem mjesecu sljedeće godine, paraolimpijske igre u Pekingu. Vjerujem, naravno, da se spremate za njih. U kakvim uvjetima vjerujete da će se održati i u sportskom smislu, naravno, što očekujemo od naših zimskih parasportaša? Da. Pa evo, u ovom trenutku imamo tri evidentna kandidata. Znači, već smo dobili od organizatora tri mjesta. Jedan u snowboardu, dakle,
Bošnjak koji je osvojio medalju u Pjongčangu u snowboardu. I imamo dva alpinca i jedna nova naša Lucija Smetiško. Dakle, mlada sportašica koja je najzad stekla pravo i 16 godina je napunila. Bravo, pa da sjajno nastupi na paralimpijskim igrama. I Damir Mizra koji je slijepi i slabi. Oni su nam sada evidentni kandidati. Dobro. Znači sad od ljeta, mislim, kreću, oni treniraju sada. Lovine kuda, jel? Ne, oni su unutra. Ja kažem, je li još neki još mogu loviti? A još očekujemo u alpincu Dokić da dođe do kvote i isto tako očekujem da se u parabijatlonu ili u nordijskom skijanju da opet imamo sportaše koji će nastupiti na paralimpijskim igrama. A uvjeti koji će biti za sada isti ovi koji su i u Tokiju, makar se ja nadam da će do tada već to popustiti sa većom procijepljenosti i tako, ali strah će još uvijek biti prisutan. Za sada vladaju skoro isti uvjeti kakvi su i u Tokiju. Evo ga, dragi prijatelji, samo mali pogled u tjedne koji su bili iza nas. Naš snowboardaš Bruno Bošnjak, dobitnik nagrade Franjo Bučar, godišnje nagrade, pa su nam došli para atletičari sa Eurosmotre sa naramkom medalja i vrhunskih rezultata. I evo za kraj predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratko Kovačić, protretili smo ovako brzo potezno ovu kalendarsku proteklu i ovu 2021. sa velikim, velikim emocijama i iščekivanjima pozitivnim za ono što nas čeka u Tokiju kada su parasportaši u pitanju. A što se tiče Pekinga i zimskih parasportaša, još ćemo mi o tome pričati. Ma još ćemo o tome, da sad nam je najvažnije dobro odraditi. Tako je. Paralimpijske igre u Tokiju, da se uspješno vratimo i da laknemo. Evo, održali smo ih ipak. Hvala lijepa na razgovor. Hvala vama. Toliko što se ove 15. programske sezone tiče sporta nedjeljom od naših parasportaša. Družimo se i u 16. Pratimo i neke malo nogometne turnire i turnire mlađih kategorija u Hrvatskoj u ovo ljetno vrijeme. Izbor za Mi Sporta je pred nama, a vidjet ćete i 60 skokova padobranom u istom danu za jubilarni okrugli 60. rođendan jednog od najboljih naših padobranaca. Ostanite s nama. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritto misli. Maredo, ručak za bolji dan. Želite pobjeći na mjesto okruženi borovom šumom, morem i planinom, duh Dalmacije? Želite hotel Osejavu, poseban kao i ti? Najbolji način putovanja u Hrvatskoj. Unirent. Yes, I can. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaš i ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Dragi prijatelji, na aerodromu Lučkom, sportskom ili vojnom, kako god želite, ali u svakom slučaju vrhunskom sportskom doživljaju na aerodromu Lučkom, prisutuje emisija Sport nedjeljom, nazočimo zaista jednom vrhunskom pothvatu. Emir Rekić, dopredsjednik Zagrebačkog zrakoplovnog saveza. U sportu nedjeljom dosta toga pratimo, ali zrakoplovstvo onako kada se pozove. Za 60. rođendan 60 puta skočiti s visine od 1000 metara. Sad smo negdje malo probili polovicu. Zadovoljni? Jesam. Kakva je situacija? Sunčano i lijepo. Dobro, super je. Dokle god jedem šumske jagode, otle je dobro. Odlično. Vrijeme služi za sad, jel da? Je, super je. Evo, odradili smo 36 skokova, još imamo dva turnusa po 12 skokova i to je to, ne? Jeste se spremali i koliko?
Cijeli život se spremate, to znam. Da, tako je, zrakoplovstvo je tako inače zamišljeno da morate cijeli život učiti i na kraju kad završite shvatite da niste sve naučili. Ovo bi trebao biti svojevrsni pokušaj za 60. rođendan, vaš obaranje hrvatskog rekorda. Pa ne bih ja rekao obaranje, ja bih rekao postavljanje hrvatskog rekorda, jer ne postoji do sad hrvatski rekord, a na neki način da ostavimo mladima da budu bolji od nas. Gospod, neki 4500 i nešto više vaših skokova, zašto zrakoplovstvo, zašto skakanje s padobranom? Što vas je to privuklo davne, prije par godina? A ne znam, vidio sam padobrancu u zraku i rekao sam ja ću to. Što je to posebno u tome? Puno toga. Znači, to je ono često novinarsko pitanje gdje ljudi pitaju kak je bilo prvi put, što je to, kako je to, morate probati. Lako napucavati loptom, nogom loptu, ne? Ali dođite, probajte to pa da vidite taj feeling. Je li taj feeling mogu samo pravi frajeri? Ne, svi mogu. Ozbiljno? Svi. Onda mogu i ja. I ovako za kraj, čisto da zaokružimo jednu priču, kako pratimo posebno hrvatski sport, ali zagrebački naglasak, jer on je baza i hrvatskog sporta, kako je u zagrebačkom zrakoplovstvu, je li u krajnjoj liniji, ko se bavi time i imate li ti tu neku propulziju ljudi koji dolaze nakon vas? Imamo ljudi, ali je teško. Teško je zato što ljudi moraju imati dovoljno vremena i dovoljno novaca. Sport je skup i ne može se svako priuštiti. Nije visoko budžetni sport, znači ne kumulira se puno novaca i onda mi ne možemo puno novaca zaraditi od toga, a s druge strane nije toliko popularan kao nogomet i onda smo na dnu financijskih mogućnosti. Financijski ljestvica, ali da. To vas nije poremetilo da odradite sjajnu stvar. Ostavit ćemo vas da se rekuperate, dođete sebi. Hvala lijepa na ovom pothvatu i što ste ovaj sport nedjeljom izvukli iz prostorija svoj. I naravno, nešto tu gospođa želi sugerirati. Tako je, bez njezine podrške ništa. Da. Ali moram opet naglasiti. Postrojila nas je, samo da znate, postrojila nas je kao da smo u vojsci. Dobro, to je u redu. To je u redu. A osim toga moram reći da je bila podrška od cijele zajednice padobranske i to je velika stvar, svima hvala. E, ali rekla je da pozovemo nekoga na tandem skok, mene ili publiku, a? Ne znam, a čujte, ona je gazda, ne? Ne, gazdarice, koga ćemo zvati, ja nisam nikad skočio. Svi ljudi otvorenog uma neka dođu i neka iz prve ruke probaju sve čari slobodnog pada u tandem skoku sa najboljim instruktorom u Hrvatskoj. A čekajte, a vi ste? Supruga. Pa da ime i prezime. Martina Šauer Ekić. Hvala lijepa ljudi. Gazda, svako dobro želim i sretan 60. rođendan. Hvala lijepo. Evo ga, vidjeli ste dragi prijatelji, evo došli smo, napravili smo, predstavili smo kako smo i obećali na jednom zaista pravom sportskom podvigu, kažemo tako, sport nedjeljom uvijek gdje treba biti. Postoje neki dijelovi u poslu, bilo kojem poslu, pa tako i u našem poslu koji se zove tradicija. E, ta tradicija je dolazak na kraj jedne programske sezone, kao što je naša, ekipe iz izbora za Miss Sporta Hrvatske i naša prijateljica Tamara Rogić koja je dovela dvije krasne djevojke, jedna aktualna, jedna, ko zna, možda buduća, ali u svakom slučaju drago mi je da imamo pripadnice, odnosno akterice budućeg izbora koji je pred nama. Tamara, Spiritus, molim svega, Tami, najavljivali smo malo kroz emisiju, na kraju ona radimo zadnju najavu. Zadnja najava, evo, Miss Sporta nam se stvarno već ovoga približio, dakle, kao što smo već najavili. Izbor će se održati 8.7. u kazalištu Kerempuh. Odradili smo i casting, gdje si naravno bio prisutan. Izabrali smo 16 preljepih sportašica koje će se boriti za lentu Miss Sporta Hrvatske. Evo, sa nama je, kao što si rekao, i aktualna naša ljepotica Amina Kajtaz. A i naša Nina Vuković koja je već sudjelovala na izboru i osvojila je naravno jednu ovoga od lenti, vrlo uspješna atletičarka. Miss Sport je zaista izbor koji ima jako dugu tradiciju, dakle postoji već 30 godina, dakle od samostalne Hrvatske. Dakle i specifičan izbor, dakle nama je jako važno da su djevojke stvarno profesionalne sportašice, da sudjeluju na sportskim natjecanjima. Dakle, ta tradicija nam je zapravo... Aktivne, da su jednostavno aktivne, da, to, da nije izmišljanje tople vode. Evo recimo, Amina, ja tebe znam u stvari preko plivanja najviše.
Pa prvenstveno ja sam se na taj izbor prijavila čisto da upoznam neki novi svijet i da vidim i da upoznam neke nove cure, obzirom da živim u Zagrebu i treniram plivanje i nemam toliko vremena da se družim sa ljudima obzirom da plivanje iziskuje jako, jako dosta trenažnog procesa. Tako da sam odlučila da se prijavim na to i zaista mi je bila čast i zadovoljstvo da budem među svim tim curama, upoznam kako one žive i zapravo to je bit tog izbora, da se mi svi skupa družimo i upoznamo, a na kraju krajeva, ajde, tu su i te pobjedničke stvari, lente i to je isto jedan lijepa stvar i lijepe pite da dobijete da budete mi sporta Hrvatske, ali više cijenim to neko druženje. Zaista mi je drago što eto, od tog izbora imam nove prijateljice, a s druge strane uživam i dalje u sportu i u tome što sam aktualna mi sporta. Nina, je li stvarno ovo što je Mina rekla, to je jedno magično druženje, zadovoljstvo, nadogradnja neka životna i tako dalje? Ja sam od uvijek voljela modu i meni je to bio jedan drugi svijet gdje ja mogu pokazati što ja znam, što ja imam. Meni se mama bavi, nije baš kao fotograf, ono da je završila tu neku školu, ali uvijek je bila u prisustvu za naš klub, slikala i onda je tako počela i sa fotografijama mene, profila i tako. I onda sam putem sporta isto tako poznala neke fotografe koji zapravo vode do samog natjecanja Mi sporta. I onda sam tako i došla samo na to mjesto i eto, to je bilo stvarno nešto prekrasno jer sam mogla uživati u dvije stvari koje zapravo najbolje radim. Sport i moda isto tako, slikanje. Ba, jasno, ti se baviš kojim sportom? Atletika. Atletika, da. Tamara, tu imamo plivačicu, imamo atletičarku. Koje su karakteristike? Evo, dok budemo malo sad pričali, putit ćemo malo sa castinga da i naši gledatelji ponovno vide ko su te djevojke. Imaju li neki uvjeti da, znaš ono, 90-60-90, IQ mora biti toliki, karikiram sad, duga kosa, ramena, ova, što donosi mi sporta? Nisam mislio mi na natjecanje. Logično da si u plivanju. Što mora, koje su karakteristike mi sporta? Pa dakle, znači ono što sam rekla, dakle ovo nije klasičan izbor ljepote gdje mi znači tražimo djevojke koje moraju imati savršene mjere, visinu, nekako 90, 60, 90. Težine ili ne znam šta je. Točno, znači imamo i niske djevojke, imamo visoke djevojke, najniža djevojka ove godine nam je 158, a najviša 193. Mm-hmm. Košarkašica koja inače igra u Americi, jako isto lijepa i zgodna ovoga djevojka. Dakle, bitno je da su djevojke aktivne u sportu, da se stvarno bave sportom, da to nije nešto u rekreativnom ovoga smislu i dakle da poslije lijepo djevojka koja pobjedi, da poslije lijepo promovira svoju ovoga titulu i svoj sport. Koje su, ajde malo samo prije dvije rečenice, samo koje su ono najpoznatije? Bila je Lana Banelli, naša bivša kolegica. Da, bila je Lana Banelli, koja zapravo nije niti pobjedila, nego je bila prva pratilja. Ali je bila, naravno, na izboru za Miss Sporta i znači jedna od najpoznatijih lica kao takvih. Je Mija Šlogar bila? Ko? Mija Šlogar. Mija Šlogar je naša pobjednica. Jako draga prijateljica s kojom sam nosila nebrojeni broj modnih revija. Stefani Hohnjec, Dvina Meller. Znači, stvarno ovoga, lijepe djevojke koje su poslije znači, se etablirale u modi. Elena Dizdar, koja je postala vrlo, vrlo traženi model. Ovoga, tako da neke djevojke koje pokažu neki veći interes se poslije bave i modom. Evo, Nina je nosila i modne revije već. Tako da ovoga, zato kad ju taj segment zanima, ima predivnu visinu, lijepo je građena i u tom segmentu znači je vrlo ovoga aktivna. Amina, ja sam tebe pitao, dakle ti nisi ili jesi, ili namjeravaš, ili ne namjeravaš eksploatirati to nekako iskustvo, ne za koje eksploatirati, dakle nadograditi se, može se ući u taj svijet. Ostaješ u sportu, ono definitivno, jel? Pa... Ili ako ti se pokaže neka revija? Ako mi se ukaže neka prilika da se pokažem i u tom modnom svijetu, zašto da ne? Nikad ne kažem neću sigurno ući u to, ali definitivno sada sam u sportu zato što ipak je ovo profesionalna vrsta sporta gdje trenirate 6 sati dnevno, provedete u vodi, u teretani, jednostavno vi nakon toga niste fizički spremni da radite bilo što drugo. Tako da dok sam još u ovakvom ritmu i u ovakvom trenažnom procesu, sigurno da se ne mogu baš time baviti 100%. Mogu se javiti na neku reviju i to sam i prije radila, ne znam, dok sam živjela u Dubrovniku pa sam nosila revije od Ivice Skoke i tako, od Džemile Dilberović, tako tih dubrovačkih dizajnerica.
to sam mogla raditi ukoliko je to bilo, ne znam, jedan put godišnje. Jasne, i to mi je sasvim okej. Okay. Ali nešto više, tipa da svaki tjedan nosim neku reviju, to je zaista iscrpljujuće, jer nije to uopće lagan posao, iako svi misle da je, zapravo je meni to teže nego plivanje. A daj mi reci, kad baciš pogled na ove djevojke koje su ušle u finale, kako ti djeluju? Odnosu na možda tvoju generaciju? Pa zapravo baš sam komentirala sa Tamarom, jako su lijepe djevojke i imat ćemo dosta težak zadatak da izaberemo onu najljepšu, ali sigurno da će tu utjecati i sportski rezultati, i sportski performans i karizma, sveukupni dojam. Znači, ljepota nije presudna zapravo tu. Bitan je taj neki prvi dojam. Što očekuješ ti, Nina? Ja očekujem da se cure prvo zabave. Naravno, sad dok to sve traje, to je meni bilo nešto prekrasno. Da kad izađu na pozornicu, da zapravo vide koliko je to posebno. Pogotovo, naravno, one cure koje će nešto osvojiti. Eto, ja ću svakako se potruditi da dođem gledati. Ja se nadam da neću imati nikakvo natjecanje, naravno, na dan izbora. Ali ću dati sve od sebe da dođem. Što će sve biti do 8.7.? Dakle, djevojke smo odabrali, znači uzeli smo im mjere. Naša dizajnerica Mirsada Jureša će napraviti kupaće kostime, večernje haljine kao takve. Djevojke, znači, i to je jedna specifičnost ovog sporta, moraju same izabrati glazbenu podlogu koja traje do 45 sekundi i znači prezentirati svoj sport. To je znači jedan predivan izlaz koji se zove talent show. Mm-hmm. Kao takav, 5.7. se okupljamo, idemo na pripreme u Zagorje u staru školu. Tamo ćemo imati razno razne aktivnosti, od posjeta milk baru, vožnje kvadovima, možda led balonom, jahanje konja, znači fotografska snimanja, video snimanja. Znači imat ćemo naravno i nekakve izlaske do grada, malo na piće, na sladule, da imamo i nekakvih sadržaja, da nije samo ovoga, fotkanje, snimanje i drill. I na dan izbora, znači dolazimo u kazalište Kerempuh i 8.7. dakle biramo novu Miss Sporta Hrvatske, dakle 30. po redu. Tamara, za kraj, odnosno, djevojke, puno sreće u vašim aktivnostima s kojima će se baviti u životu. Hvala, moda, puno. Što god. Hvala Ante na podršci. U svakom slučaju mi ćemo imati ovoga live stream. To mi je jasno, ali znaš. Ne, ovo je ipak jedan segment više. Eto ga, da. Sretno, a mi još samo malo za kraj. More! Ljudi, odlične ekipe i momčadi, jer bilo je cura i dečki koji vole haklati ovaj naš stari malonogometni model s 5 igrača u polju, gdje se vidi potez, znanje, lucidnost i ekstra gol. Ako ne znate gdje je Vrapče, samo skrenete i već ste tu, vole se našaliti. Da, tu, u srcu Zagreba, gdje se uvijek igrao mali nogomet s posebnim žarom. Oko nas se okupilo puno ljudi, s nama jedan od organizatora Martin Šutalo, pa ajmo čuti o čemu je riječ. Dobar dan svima, evo, kao što vidite, mi smo na 7. nogometnom turniru Vrapče. Turnir koji polako se stvara jedna tradicija, turnira koja je već 7. godina, znači počeli smo prve godine raditi turnir iz neke šale, kako svi kvartovi imaju svoju turnir, a mi nismo imali, tako smo i počeli raditi turnir i jedan rast. Radimo svake godine, turnir svake godine ima humanitarni karakter. Čuli smo da je ove godine aktualna humanitarna tombola za Gabriela, možeš nam reći nešto malo više o tome? Svake godine turnir ima, znači, humanitarnu akciju za nekoga kome je potrebno. Skupljamo ove godine, znači, tu s nama Gabriel Penzer, za nekako skupljamo sredstva pomoću tombole od koje su dazvali mnogi naši brojni sportaši, nogometaši koji su dali svoje dresove za ovu akciju, kao Halilović, Antolić, Badelj, Pjaca, Olmo, Gvardijal i tako dalje. Održavamo humanitarnu akciju, sva sredstva prikupljena idu za Gabriela, za liječenje i potrebe liječenja mladog Gabriela.
Evo, osim ovih velikih imena i na ovaj turnir su došli brojni poznati malo nogometaši. Možete li nam reći neki od imena? O, veteranski turnir, kao što smo rekli, vidjeli svi, igra Igor Leskovar, višestruki osvajač Kutije Šibica, dok na seniorskom turniru nastupaju i neki naši reprezentativci kao Kristijan Potružin, Kristijan Čekol, Mate Ćosić koji igra u Vrapči, tako puno poznatih igrača u malom nogometnom, znači, krugu ljudi. Puno uzbudljivih utakmica, stvarno su se potrudili i ono, od mene čista desetka, stvarno top posao rade za promociju kvarta, za promociju futsala i stvarno odličan posao rade. Vrapče je spisalo na tisuće priča, što životnih, a isto tako i nogometnih. Neke su istinite, a neke su samo sanjane. Jedno od njih je da Vrapčem kruži legenda o golmanoj gumi. Zašto gumi? I sam se pitam, no kasnije sam čuo da je toliko volio gume da je sam postao gume. A obrane su mu spektakularne. Obranio sam penal na ovom turniru koji se tradicionalno u Vrapču već 7 godina. Ovdje je bilo hrpa malo nogometaša i među njima Lesi Nacionale. Čovjek ima 17 osvojenih Kutija Šibica, a Škoka mu je obranio penal. No, da još jednom kažemo i naglasimo taj humanitarni dio koji su dečki izdvojili za Gabriela Penzera. Velika je pomoć njegove obitelji, ocu, velikom Španjelu nekad, danas veteranu, ali osobi koja voli pomagati pa mu cijeli kvart istom mjerom vraća. Mi smo najmlađi igrači turnira u povijesti, stvarno nam je ovo bilo nezaboravno iskustvo. Možda jesmo izgubili dvije, ali smo pobjedili, što isto nismo očekivali, ali ipak i sljedeće godine ćemo se prijaviti i to osvajamo, ali tako? Tako je! Paralelno se pratila i hrvatska nogometna reprezentacija. Vrapče je dalo svoju energiju. I za kraj možemo reći da su u veteranskom dijelu turnira pobjednici Poma Mont. Kod djevojaka to je ekipa MC Plus koja ima najbolju igračicu Anu Dujmović i strijelca Karlu Kurkutović, dok je kod seniora pobjednička Momčad Playbox sa najboljim golmanom Marijom Horvatom, igračem Kristijanom Čekolom i strijelcem Matijom Rajhom. Ispričajte nam malo koja je razlika sada, na kojoj razini ovaj turnir u usporedbi sa Futsal Dinamom i ovom ekipom Playboxa? Pa dobro, futsal je općenito, ovo je drugi sport, ovo je 5+1, futsal se igra 4+1, to je, ajmo reći, ta neka najveća razlika, a i ta lopta. I svakako je lakše za igrat kad je 5 igrača, više ljudi, manje se trči, što je to najbitnije, jel? Da se manje trči i ljepši nogomet se igra po meni, na 5+1. Šta bi vi rekli, kakav je vaš doživljaj ovog turnira? Pa sigurno je jako dobro, malo je bilo vruće za igrat, ali stvarno puno kvalitetnih ekipa, puno teških utakmica. I evo, mi smo osvojili, sretni smo zbog toga i mislim da smo pokazali da stvarno smo bili najbolja ekipa na ovom turniru i osvojili smo prvo mjesto. Znaš da je ovaj turnir tako humanitarnog karaktera, imaš li što reći za to, možda i komentirati? Mislim da uvijek pozdravljamo takve akcije i mislim da je uvijek lijepo kada se nekom pomogne i uvijek stojimo za toga, tako da jako, jako lijepa stvar. Slažem se, evo, ako ti imaš šta za dodati, s obzirom da si reprezentativac, tu si dosta poznat, svi te znamo. Zajedno je sve rekao, evo, sve vam rekao, nemam šta za dodati, stvarno dobar turnir, puno dobrih ekipa kao što Matija i kaže i drago nam je da smo osvojili ovaj jaki turnir. Vidimo sljedeće godine. Bok! Hrvatska nogometna reprezentacija igraće osminu finala europskog prvenstva. Usprkos kritikama, reprezentativci na čelu s Dalićem imaju priliku do 8 najboljih u Europi. Čeka nas jaka Španjolska, a djelitelj pravde bit će Turčin Čakir. Nakon što smo u pripremama 2 puta izgubili od Slovenije i 2 puta pobjedili Porto Riko, košarkaši sele u balon gdje čekaju srijedu i važan meč protiv Brazila kojeg vodi Acu Petrović. Okupila se rukometna reprezentacija koja se priprema za EHF Eurocup protiv Španjolske i Egipta.
Marin Čilić bit će 32. nositelj na ATP turniru u Wimbledonu, a od djevojaka imamo tri predstavnice, Donu Vekić, Petru Martić i Anu Konju, koja je uspjela proći kvalifikacije. Ante Delija, trenutno najbolji hrvatski MMA teškaš, pobjedio je u Profi Fighters Ligi Amerikanca Chandlera Kloa tehničkim nokautom u prvoj rundi, te će imati sada priliku boriti se za nagradu od $1,000,000. A na stolnoteniskom europskom prvenstvu u Varšavi i zadnji naš predstavnik okončio je svoj nastup, Tomislav Pucar, u borbi za medalju, izgubio je obo dva susreta. Da, kanula je suza, a još jedna emisija Sport nedjeljom je gotova. 654. producent za tako izdanje. Nadam se da ste bili nezadovoljni, dragi prijatelji. Odjavljujemo se od ove programske sezone. Vjerujemo da smo vas uspjeli na neki način zaintrigirati za sport u proteklom periodu, u proteklih 10 mjeseci. Budite s nama i preko ljeta u najboljem od najboljem izdanju na sportskoj televiziji i partnerskim televizijama. A hoćemo se vidjeti u 16. sezoni. Ba ne sumnjajte, ljudi, pa Sport nedjeljom ide dalje. Prvi 15. je iza nas. A naravno, svim našim sportskim uspješnicima i uspješnicama koje očekuju nastupi kako na eurosvjetskim i na olimpijskim igrama, želimo puno sportske sreće, družimo se u rujnu mjesecu, sve iz emisije ili sve što vas zanima na jednom mjestu, sportnedeljom.hr, naš portal, društvene mreže, pišite, sugerirajte, komentirajte, pratite nas, lajkajte nas i vidimo se nakon dugog toplog ljeta, a do tada ostanite zdravi i veseli. Sportski pozdrav!